Šta će biti, kako će čuću. Ja. Račun, znaš da je? Nije tu koji gore, šta nije? Ovdje na brodu, nije gore, ražu da. Kući proći. Divko, gdje potraži tam čovjeka cigarama, volam bio ispred televizije, tamo u Sarajevu. Bio je Sarajevo, evo čovjek časti, evo. Ko je bio preko Sarajeva? Ti, Kad? otpitaj čovjeka. Ona Onaj insert iz tunela dole u... A gdje si ti gledao to? Otpitaj njega. Da ne možeš tamo i naći kad je tu ovaj ovdje, onaj tamo, ovaj malo, stičku mrtveno sve je. Dole ste prešli jedan. Pišu gore kao da nije pišu. Zaletio si ovo. Mislim, Koljević polju raspravljali i tako. Četvorcu i ranije sebe ubije. Divko, pusti gore. Zed, otiđi gore, Onda priča, otac, pored sina sjedi, sin mu radi i sin ga moli, nemoj me ostaviti, ubij me. I ubija sina i ubija sebe. Jednog sina. Oni će najvjerojatnije to stići ovaj... Pa znamo gdje kući ona grupa. Oni će Idemo Lona, evo. Ajmo ubiti. Ne smo naprijed, dobro vidiš, sao. Ne, se bude da kako se vidi se sve. Kuna jebe mu, jebari. Smo prošli, idemo tamo. Jebo ga, bera. Čeću te nazvat. Iđu gore. A gore?